dan, dragi ljudi, dobrodošli u moj novi video, nadam se da ste dobro. Tema današnjeg videa je to što je to disleksija. Disleksija je jedna od najistraživanijih i najčešćih poteškoća u učenju koja pogađa čitanje. Riječ disleksija dolazi od grčkih riječi dis i leksis. Dis znači slab, loš, a leksis znači riječ, jezik. Većina ljudi smatra da je disleksija rijetka, ali naprotiv, disleksija je vrlo česta. Prema znanstvenim istraživanjima, jedna od 5 osoba ima disleksiju, što znači da od 5 do 17% svjetske populacije je disleksično. U Hrvatskoj mi ne znamo točne podatke koliko ima disleksičara. Ista takva situacija je i u susjednim zemljama, ali prema mom osobnom mišljenju, jedna od 10 osoba u Hrvatskoj ima disleksiju. Disleksija je prisutna u svim rasama, narodima i jezicima, a učestalost disleksije u nekom jeziku ovisi o koncepciji tog jezika. Prije se je smatralo da je disleksija češća u dječaka nego u djevojčica, ali prema najnovijim istraživanjima je dokazano da je disleksija prisutna jednako u oba spola. Sad nam dolazi pitanje, zašto se onda prije smatralo da je više dječaka disleksično nego djevojčica? Zato što su dječaci imali dijagnozu disleksije. Šta to znači? To znači da je više dječaka bilo dijagnosticirano sa disleksijom nego djevojčica. Za disleksiju ne postoji lijek. Zašto? Zato što disleksija nije bolest. Disleksija je različit način razmišljanja i različit način procesuiranja informacija. Također je bitno naglasiti da disleksija nije problem sa vidom, kao što većina ljudi smatra. Disleksičari jednako vide kao nedisleksičari. I disleksija je, znači, poteškoća u procesuiranju pisanog, a ne problem sa vidom. Ta poteškoća pisanog teksta nastaje u mozgu, a ne u očima. Ali o tome ćemo u nekim narednim videima. Pravi uzrok disleksije nije poznat. Mi ne znamo kako je disleksija nastala, ali znanstvenici su uspjeli izolirati 3 gena koja nam pokazuju da oni imaju utjecaj na čitanje. I kod disleksičara su ta 3 gena promijenjeni, ali imamo i znanstvene dokaze da je disleksija stvarno genetska. Kako? Prema znanstvenim istraživanjima, disleksija je prisutna u obitelji. Naprimjer, ako su oba roditelja disleksičari, postoje oko 100% šanse da dijete ima disleksiju. Ako je jedan roditelj disleksičar, a drugi ne, postoji oko 50% šanse da je dijete disleksično. U mojoj obitelji ista situacija. Kod mene je mama imala disleksiju, ja i brat smo disleksičari. Isto tako, moja mama, ona ima brata, njezin brat nije disleksičar, mama je, a moja baka je disleksičarka. Važno je isto reći da disleksija nije povezana sa inteligencijom. Većina ljudi smatra da ako osoba ne zna čitati, da nije inteligentna. Kod disleksije to nije tako. Disleksičari su prosječne i nadprosječne inteligencije. Nije rijetko da se disleksija pojavljuje i sa drugim poteškoćama u učenju, kao što su diskalkulija, problem sa matematikom, i disgrafija, problem sa pisanjem. Ali o njima ćemo u nekim drugim videima. Te se disleksija zna pojavljivati isto sa dispraksijom, što je poteškoća sa motoričkim vještinama. Disleksija se također pojavljuje sa ADHD-om i ADD-om. Kombinacija ADHD-a i disleksije je isto vrlo česta, jer prema istraživanjima oko 40% ljudi sa ADHD-om ima disleksiju. Disleksija je cjeloživotno stanje i mi sa njom, kao što sam rekla u prošlom videu, moramo naučiti živjeti i nju ne možemo prerasti. Disleksija i njezin
Utjecaj na čitanje varira od disleksičara do disleksičara. Disleksija ide od blage do duboke te jake disleksije. Smatra se prema istraživanjima da oko 4% populacije koja je disleksična ima jaku disleksiju, što znači da jedna od 25 osoba ima jaku disleksiju. To je ozbiljna disleksija koja stvara velike, ogromne probleme sa čitanjem. Hvala vam što ste gledali ovaj video, puno mi to znači. Lajkajte ovaj video, komentirajte ga. Ako imate i vi neko svoje znanje sa disleksijom, podijelite ga. I naravno, dijelite ovaj video sa prijateljima i pretplatite se na moj kanal. Do idućeg videa vam želim ugodne i uspješne dane. Hvala vam na gledanju.